lijepa. Prije svega pozdrav svim predstavnicima medija i naravno su organizatorima ove bitne i važne izložbe. Naime, naš grad naravno ima vrlo turbulentnu povijest i puno se toga desilo kroz povijest, no danas evo obilježavamo jedan od najbitnijih datuma u gradskoj povijesti, a to je 3. svibanj, dan oslobođenja grada Rijeke 1945. godine i u stvari obljetnicu bitke za Rijeku koja je bila krvava i o kojoj ćemo naravno nešto više čuti ovih dana obilježavanja 3. svibnja, prvenstveno tako i predavanje o toj bitki. Naravno da je danas ova izložba na koncu podsjetnica na te dane, ali isto tako i memorija na sve one koji su sudjelovali u toj bitci i za diplomatske stolo, kako se to kaže, a što povijest naravno dokumentira. Često se to zaboravlja. Narodno oslobodilačka vojska je bila jedina vojska osim savezničkih jedinica, na čemu mislim prije svega naravno na Sjedinjene Američke Države, Veliku Britaniju i Rusiju, koja je samostalno u velikim operacijama vodila borbu za oslobođenje zemlje. Sutra nakon akademije održati predavanje u Medu Palači, na koji su naravno svi zainteresirani. Ne kažem ti je gledak.